Dobar dan, cijenjeni gledatelji. Dobro nam došli u emisiju Naš grad. Ovoga puta ugostili smo gradonačelnika Osijeka, gospodina Ivana Vrkića, kojeg lijepo pozdravljam kod nas u studiju. Dobro nam došli. Dobar dan, dobar dan. Hvala vam lijepo na pozivu. Neizravni povod je naravno dan grada Osijeka koji ćemo obilježiti 2. prosinca i onda mi novinari naravno uvijek volimo pitati u takvim prigodama kako ste vi zadovoljni onim učinjenim u proteklih godinu dana. Pa to je dobro pitanje, ali puno bolje i važnije da to usmjerite prema našim građanima, jer ako su oni milimetar zadovoljniji nego prethodne godine, i ja ću biti zadovoljan. Naravno, ja ne bježim od odgovora, jer u svakom slučaju ja sam najodgovorniji za ono što se događa u gradu i spreman sam to komentirati i reći da teško je to u jednoj godini složiti što smo se napravili, a u jednom kontinuitetu se onda može vidjeti zaokruženi model ili kriteriji onoga što smo namjeravali raditi. Dakle, ako krenemo od toga, onda možda se najbolje vidi infrastrukturno. Nakon što smo napravili južnu obilaznicu, južni ulaz prema gradu Osijeku sa 3 kružna toka, a posebice u ovoj godini smo završili onaj najvažniji prema Sjenjaku, dakle na Trpimirovoj i na u tom dijelu kod Bile, i mislim da smo na taj način stvorili nekakve elemente, da ne budem preambiciozan, ali velegradske, dakle dijelove, ne možemo biti velegrad, ali smo pokazali tom obilaznicom i tim ulazom južnim da sad imate priliku da s koje god točke iz grada krenete jednog kraja na drugi za 10 minuta možete doći, a to je prednost koju rijetko tko ima u našim urbanim gradskim cjelinama u Hrvatskoj. To je prva stvar koja mi se čini da je jako važna. Druga jako važna je da uz Dravu naše šetalište napokon smo završili, izabrali izvođača i spajamo, dakle, drugu poddionicu sa trećom koja ide od Kožare, a druga je ispod bolnice i tranzita, i kad krenemo u te radove, najvažnije je da je financijski cijela ta konstrukcija završena i mi ćemo imati najdužu i najljepšu, iako i vele i sada, šetalište u gradu Osijeku, i mislim da je to velika stvar. Uz to, ono što je jako važno, veliki radovi, ozbiljni radovi, rade se u Tvrđi koju smo krenuli sa pekarom, zatim radimo na projektima za sve bastione negdje oko 5 milijuna kuna, centar za posjetitelje ispred GPP-a uz samu Tvrđu, i ono što je najvažnije, mi očekujemo u 12. mjesecu veliki infrastrukturni projekt za uređenje infrastrukture, promjenu cijele infrastrukture u Tvrđi. To je negdje projekt na razinu oko 100 milijuna kuna, i nakon toga onda ide novo opločenje u cijelom gradu. Ovo je prilika da, kad govorimo o tome, morat ćemo posebno sjesti sa našim građanima. To je proces koji će trajati 3-4 godine. Morat ćemo vidjeti kako ćemo paralelno raditi i biti u suživotu sa radovima da naši ljudi ne budu nezadovoljni. Mogu nabrajati i dalje. Završavamo sa Kuntalu. Završili smo niz projekata u centru. Napravili smo također, a što je jako važno, na periferiji grada u Sarvašu vrtić prošle godine. Ove godine radimo i na godinu ćemo završiti Sarvaš u Višnjevcu, i u svakom slučaju radimo rekonstrukcije i dodatak škola na Briješću i u Tenju, nove sportske dvorane. Dakle, radi se puno. U jednom trenutku imali smo 30-ak gradilišta u gradu Osijeku. To je što se tiče infrastrukture. Najkraće, sigurno da sam neke stvari ne mogu sve nabrajati, ali ono što je jako važno uz to, mislim da je velika stvar da smo mi u gradu financijski stabilizirali grad i tako da možemo mirnije, pa čak i politički funkcionirati, jer od onih 400 milijuna zaduženosti sveli smo to na 200 milijuna, digli smo novih 50-60 milijuna kredita i od toga financiramo neke nove projekte. Nema razloga, bitno je da smo u suficitu, ali možemo se zaduživati. Mi smo negdje na razini od 11% zaduženosti koje imamo prava do 20% od našega proračuna. Dakle, to apsolutno kontroliramo i sada imamo bolje ulazne inpute i možemo lakše funkcionirati, više ulagati u nove investicije i na taj način pokazati da možemo više ulagati u školstvo. Negdje preko 80 milijuna u ovom trenutku mi ulažemo samo u energetsku učinkovitost u škole i u vrtiće, oko 65 milijuna, od toga je 10 milijuna grad. Radimo na način da sve što možemo iz fondova povlačimo ta sredstva, posebice radi se
se na velikom projektu GPP-a, obnove infrastrukture tramvaja, negdje do 100 milijuna eura u nekoliko faza, ali ono što je na dohvat ruke, negdje u prvom, drugom mjesecu dobit ćemo novih 12 tramvaja bez kune iz europskih fondova i nakon toga ulazimo u fazu rekonstrukcije i u svakom slučaju da su to veliki, ozbiljni zahvati. Kad bih to sve skupa tako gledao, mislim da bi čovjek mogao biti zadovoljan, ali možda ono što je najvažnije, polako ali sigurno kreću gospodarski rast u Osijeku, to se vidi. U prošloj godini za prvih 9 mjeseci otvoreno više od 600, točnije 619 novih tvrtki. Od toga, dakle, 300 se zatvorilo, ali trend je da je 300 ostalo. Znači da taj porast je daleko veći nego što je to bilo prethodnih godina. Po onome kako se proračun puni, vidimo da iz poreza ide veći dio sredstava, što znači da polako se dižu plaće i veći je broj zaposlenih, ali teško je govoriti o zaposlenosti jer će ljudi reći mnogi su otišli iz grada, a onda sada ako se to zapošljava se zato što su napustili, tako da je to sklisko područje, ne bih htio tu otvarati jer nemamo vremena na pitanja. I ima niz drugih velikih stvari u sportu, u kulturi, ali o tome možemo kasnije. Da, svašta ste vi sad tu pobrojali, a sad ćemo mi to lijepo raščlaniti sve jedno po jedno, ali prije nego što krenemo dalje ću vas pitati, često se zna reći da jedan mandat na čelu grada, vlade, države, nebitno, nije dovoljan, da treba dva da bi se odradilo neke stvari koje si čovjek zacrta kada se upusti u čitavu tu priču. Je li vam lakše sad u ovom drugom mandatu? Je, puno mi je lakše. Naravno, ja sam mislio da sam već, jer sam svašta radio već u životu, u podmlakoj dobi, pa sam mislio da nema nepoznanica. Međutim, odgovorno tvrdim, možda mi je najopasniji posao bio reintegracija koju sam radio. Niko nije znao kako je treba završiti, ali ovo je daleko najkompleksniji posao. Zahtijeva jednu osobu široke kulture, velikog iskustva, mudrosti, strpljenja, razumijevanja, jer zapravo takav je posao da za sve što se u gradu dogodi i loše i dobro, za dobro baš nema hvale, ali to je naš mentalitet, ali kriv si za rupu na cesti, za ako te komarac ugrize, za ne znam, ako nisi dobar sa susjedom. Dakle, sve što se god događa negativno u gradu ili ako nekom neka travka smeta na putu ili nešto, neki otpad, neće ga dići i staviti ga u kantu, nego za sve je grad kriv. Dakle, to je, ali meni to nije mrsko. Ja sam znao u što ulazim i ono što je najvažnije, mislim da u jednoj koordinaciji, međusobnom odnosu, svakodnevno dižemo odgovornost i građana i mnogo je lakše sada raditi jer su ljudi pomaklo navikli pomalo na moj radni ritam, na moju radnu frekvenciju od mojih suradnika do sugrađana jer sam u dnevnoj komunikaciji preko Facebooka, ali i u izravnim kontaktima i meni se čini da nisu na zapadu sigurno badava ili na pamet uveli činjenicu da mandat traje čak i do 8 godina. Zato vaše pitanje, da, drugi mandat puno jednostavniji, puno učinkovitiji i mislim da sigurno svako onaj ko se bavi tim poslom to radi, što je duže vrijeme, sve lakše savladava, sve je učinkovitiji i sve više ima koristi od onoga ko je na takvom poslu. Treći će onda biti ko pjesma. Pa to ćemo vidjeti, nećemo pretjerivati. Tek je počeo drugi, nećemo, šalim se naravno. Da, da. Ajmo mi krenuti sa jednom dobrom vijesti. Imali smo prije nekih godinu dana onu situaciju kada su prijevoznici pokušali ukinuti autobusne linije, ove razgranate po županiji. Prije toga se dogodilo da je prvo ukinut vlak prema Budimpešti, onda i prema Pečuhu. Sad se izgleda stvari zakotrljavaju napokon u suprotnome smjeru. Uspjeli ste napraviti veliku stvar, iako se meni kao laiku ovako sa strane koji promatra čini da su Hrvatske željeznice dosta težak pregovarač, da se ipak vrati željeznička linija Osijek-Pečuh, odnosno Pečuh-Osijek. A evo, ja ću krenuti od percepcije koja vlada uopće u gradu, jer imamo često problema sa rampama, sa ovim, sa onim, ali ovo je prilika gdje je vrlo brzo na inicijativu moju i gradonačelnika kolege iz Pečuha, državne željeznice, naše Hrvatske željeznice,
prosince su donijeli odluku i od 9. prosinca uvodi se redovita linija između Osijeka i Pečuha. Velika zahvala i pohvala Hrvatskim željeznicama što su vrlo brzo odradile, pripremile i mi ćemo evo u nedjelju imati jednu promotivnu vožnju. Naši sugrađani će moći zajedno sa mnom u vlaku do Pečuha i natrag. Jedini problem jer još nismo uspjeli uskladiti, morat će se presjedati u Belom Manastiru, ali nikom se ne žuri pa ćemo imati vremena to uz pjesmu, piće, jelo, proveseliti se, provozati se i najaviti da se nakon 2012. kad je ukinuta linija prema Budimpešti, nakon 2014. kad se ponovo otvorila pa je trajala samo jednu sezonu, dakle od tada više nema te izravne linije između Osijeka i Pečuha. Ovo je napokon se otvara, a svako otvaranje, prometovanje ljudi, roba, posebice sa susjedstvom i u ekonomiji i u kulturi i u dobrosusjedstvu i dobrim odnosima apsolutno je velika korist i prednost za dva susjedna naroda i za dvije susjedne države. Kada govorimo još o Hrvatskim željeznicama, čini se još većim problemom ona zgrada kolodvora, glavnog kolodvora u Osijeku. I vaši prethodnici su pokušavali, bilo je obećanja, bilo je dogovora, međutim ta zgrada i dalje za sad stoji, pitanje koliko dugo. Ovo smo radili sa Hrvatskim željeznicama sa prijevozom, a sa infrastrukturom smo dogovorili i najavili su da će vrlo brzo doći i da su stavili u plan da se obnovi naš kolodvor. Evo i na toj prilici se njima zahvaljujem. Ali možda samo kad već govorimo o željeznici i o prometovanju, bilo je nekakvih prijepora oko toga. Nismo znali koliko su naši ljudi zainteresirani. Dakle, 200 osoba će se moći provesti do Pečuha i natrag. Mi ćemo još sutra ili preksutra objaviti kad dobijemo 60 novih karata. Dio smo podijelili, dio smo namijenili onima koji sudjeluju u tom projektu, od onih koji će nositi hranu, piće, kudova, konzulata, a i s druge strane naših kolega i izaslanstvo iz Pečuha. Dakle, jedan dio karata smo mi podijelili za njih, drugi dio smo već dali našim sugrađanima, a sutra ćemo dobiti još oko 60 karata i obavijestit ćemo naše građane gdje i kad i na koji način će im to podijeliti. Što se pak tiče dakle, ovoga, daleko je važnije, osim ovih stvari koje su započeli, ali to je dobar znak da su započeli, jako je važno da razgovaramo, da vidimo kako što prije skratiti put od Osijeka do Zagreba, prometovanje, nove pruge, investicije i o tome ozbiljno razgovaramo. U toj čitavoj priči naravno moramo se dotaknuti onog jednog velikog problema prometnog u našem gradu, onog pružnog prijelaza na Čepinskoj, tamo kod Aninog groblja. To je također projekt o kojem se dugi niz godina govori. Pa evo ekskluzive. Moja struka četvrtak, jer to je preksutra u četvrtak, odlazi u Zagreb na razgovor u ministarstvo gdje smo priložili, poslali projekte za podvožnjak na Čepinskoj. Započinju prvi stručni razgovori i mislim da će već u pripremi za sljedećoj godini bit ćemo vrlo blizu da se donese odluka, da se ide u realizaciju izgradnje velikog projekta koji također će biti negdje na razini 100 milijuna kuna. To zajedno radimo i županija i mi, gospodin Anušić i ja sa ministrom Butkovićem, naš čovjek u Zagrebu koji nam je uvijek na usluzu i lobira, gospodin Škorić, i njegova uloga velika. Svi zajedno smo se tu dogovorili. O tome smo razgovarali kad je bila vlada u Osijeku i premijer Plenković je to prihvatio i mislim da ulazimo u operativnu fazu i to je pomalo ekskluziva. Možda nije vrijeme da o tome govorim dok nismo sve dogovorili, ali mislim da smo na dobrom putu, da ćemo vrlo brzo i to dogovoriti. Dobro, još jedan otvoren problem, recimo to tako, jest ona zgrada Kožare. Tu je isto bilo govora da će biti ovo, da će biti ono. Ima li tu nekakvih rješenja? Ima, ima. I to je pravo zadovoljstvo. U trenutku kad smo sami mislili da uđemo u realizaciju, da pod stečajem kupimo taj objekt, javio se jedan investitor iz Zagreba koji je na stečaju otkupio. S njim pregovaramo da vidimo koje sadržaje on misli unijeti u taj prostor, na koji način misli tu funkcionirati. Mi kao grad ćemo izaći u susret, vidjet ćemo što on želi, uskladiti urbanističke planove i mislim da je to dobra vijest i to je dokaz da polako grad Osijek postaje interesantan i da su ljudi spremni u njega ulagati, a nema bolje vijesti od te činjenice. Da. Priča koja se također pomaknula u onom dobrom pozitivnom smjeru jeste izgradnja IT parka.
Ajmo još sekundu, ako vas ja mogu zamoliti. Naravno. Kad već o tome govorimo, mi ćemo također, sutra su u Zagrebu moji suradnici u Croatia osiguranju, s njima razgovaramo. Oni su vlasnici Drave, tvornice žigica, i tamo razgovaramo o novim sadržajima, o projektu. Nećemo o tome još u javnosti govoriti, ali želimo i to dovesti u neku svrhu i investiciju koja apsolutno će biti novost u našem gradu. Tu dobro razgovaramo i mislim da ćemo vrlo brzo i tu imati odgovore i rješenja. Što se pak tiče IT parka, tu imamo zanimljivu situaciju. S obzirom da grad Osijek apsolutno priznaje da je najvredniji i najbrže rastuća industrija IT, u IT sektoru, i mi smo u svakom slučaju tu na dispoziciji našim tvrtkama koje se bave ovom djelatnošću. Moram reći da je tu bilo naših silnih želja, njihovih velikih zahtjeva i puno nesporazuma. Ali krivi zbog različitih procedura. Primjerice, mi smo 2-3 godine vodili bitku da zamijenimo jedno zemljište sa poljoprivrednim institutom iz dijela na Gatskoj i u donjem gradu vezano tamo prema Bikari. I napokon smo to završili, otkupili smo i zamijenili smo to zemljište i završili tu priču. Ali problem bio u tome što je bilo u stručnom smislu prijepora oko procjena, a to radi struka, rade vještaci. Mi nismo imali tu mogućnosti u to se umiješati. Dok smo provjerili to sa povjerenstvom u Zagrebu, dok se to sve skupa odradilo, svi smo pomalo izgubili živce, ali to što je bilo zaboravimo. Ali nemojmo zaboraviti da ulazimo u novi dio projekta, a to je da će se vrlo brzo doći do idejnog projekta koji će definirati što ćemo sve raditi, na koji ćemo način raditi i kako ćemo omogućiti, a mislim da ćemo izabrati model prava građenja. To znači da one tvrtke koje su zainteresirane, a ima ih desetak, one će imati mogućnost da izaberu na toj lokaciji u kojoj će između ostaloga i grad izgraditi jednu veliku zgradu za nove stanare u tom prostoru, koja će biti središte oko kojeg će se okupljati zajednički sadržaji. A ono što je najvažnije, mislim da ćemo mi negdje u drugom, trećem mjesecu već moći objavljivati natječaje gdje se mogu javljati oni koji su zainteresirani i da krenemo u realizaciju tog velikog projekta. Uz to je naravno važno, treba istaći to da su mi evo u ovoj godini uspjeli dovući veliku svjetsku tvrtku Nikolu Teslu Ericsson, koja je također zainteresirana, a zainteresirana je zato što je procijenila da ovdje ima interesantnog, ozbiljnog i pravog kadra u tom prostoru. Oni su otvorili svoju podružnicu znanstvenu istraživačku ovdje u Osijeku i u ovom trenutku zapošljavaju negdje 40-ak mladih stručnjaka. Jedan dio su povukli onih iz Zagreba koji su radili do sad u Zagrebu. Sad će imati jednake uvjete, a ovdje imaju stanove ili kod roditelja. Jeftinije će im to biti i oni dolaze također u Osijek. Mi smo tu na neki način uspostavili ravnotežu između ovoga velikoga kapitalnog investitora i ulagača u grad Osijek s jedne strane i cijele naše grupacije složene oko Osijek Software City-a. I tu smo pokazali da na neki način vodimo računa jednako i o velikim i o malima. Ako tome dodamo da imamo posebne mjere, da ćemo vrlo brzo na gradskom vijeću donijeti odluke o tome na koji način ćemo posebno subvencionirati, potpomagati sve one u tom prostoru, da smo u ovoj godini samo za njih izdvojili negdje oko 5 milijuna, a i kroz druge dijelove poticanja u poduzetništvu moći sudjelovati, jer izdvojili smo za sljedeću godinu negdje ukupno oko 8 milijuna novca za tu svrhu. Još ćemo se dotaknuti jednog, recimo to tako, problema, nečega što se zakompliciralo pri samome kraju. Onda ćemo se prebaciti malo na proračun i taj dio. Riječ je o projektu Osijek. Projektu, velikom projektu vezanom uz odvodnju, uz pročistač. Radovi su prema nekim informacijama stali. Je li to točno? Ovako, da samo podsjetimo naše sugrađane. To je bila procijenjena vrijednost na negdje od oko 500 milijuna kuna i prvi najveći projekt koji je grad Osijek povukao u Hrvatskoj prije 4-5 godina. Od tih 500 milijuna, kad se išlo na natječaje, to se svelo spustilo, na natječajima se spustilo na razinu negdje oko 400 milijuna kuna. To je bilo 5 komponenti. Dakle, tih 400 milijuna su raspoređene negdje u 5 komponenti. Od tih 5 komponenti, 3 su gotove. Od ovoga
velikog kolektora, sjevernog kolektora do nekih drugih, ali da ne ulazimo u detalje. Dakle, od 5, 3 su gotova, četvrti je pri kraju. Uh-huh. A to je dvostupanjska filtracija, a to je spuštanje arsena na dopuštenu, čak ispod dopuštene po europskoj direktivi razine, gdje ćemo imati jednu od najboljih voda, pročišćene voda. I to je negdje u završnoj fazi. Znači, 4 su gotova. Peta komponenta je pročistač otpadnih voda. Nažalost, zbog izvođača koji je dobio posao, koji je završio u stečaju, mi smo morali raskinuti ugovor sa prethodnim izvođačem. Dobili smo produženi rok da možemo, mm-hmm, nakon što se raskinio taj ugovor, ići u raspisivanje. Najprije se utvrđuje postojeće stanje, zatim se raspisuje novi natječaj i mi, ono što je najvažnije, novac neće biti izgubljen, neće biti nikakve penalizacije, jer naš vodovod koji je to vodio nije za to kriv, dapače, izvrsno su to vodili, ali evo, na nesreću i na našu žalost u gradu, jer je jedna velika tvrtka otišla u stečaj, mi ćemo raspisati natječaj i predviđa se da će sve biti obavljeno u novom produženom predviđenom roku. Dakle, nema bojazni da će grad morati na kraju isfinancirati, jer znamo da je Europa jako rigorozna po tom pitanju. Kada govorimo o proračunu, nedavno je bila sjednica gradskog vijeća, proračun je prošao. Kako ste ga koncipirali, što će biti one nekakve temeljne točke za iduću godinu? Proračun, ja ne znam, je od većih gradova je prošao, što bi se reklo, bezbolno. Mi koji vodimo uvijek smo zabrinuti, ne zato hoće li to proći dobro ili ne, nego nije ga lako složiti. Nije ga lako složiti jer nije problem kad imate novac, nego je problem kako posložiti prioritete i da bude i razvojan i pravednički raspoređen prema interesima naših građana. Dakle, mislim da je uravnotežen, razvojan i gotovo sve pozicije su rasle. Od obrazovanja, sporta, kulture, a najveći dio je u nova poticajna sredstva koja ćemo ulagati u razvoj gospodarstva i povećanje zapošljivosti. Dakle, mislim da je to velika stvar. Tu je možda najosjetljivija točka koju pretpostavljam da biste me i pitali, ali evo ja mogu otvoriti, a radi se o povećanju komunalne naknade. Mm-hmm. Dakle, komunalna naknada. Pitanje je li to povećanje ili je to zapravo ispravljanje cijene bodova, jer 18 godina nije rasla vrijednost boda. Što to znači? Dakle, to je ono što se odvaja mjesečno, najčešće negdje od 30 do 50 kuna koje naši građani plaćaju. Mi smo objektivno unazad 10 godina, posebice u zadnjih 5 godina, investirali u velike projekte. I sada sve ono što se ranije radilo dolazi na naplatu, treba se održavati. Na najboljem primjeru ćemo to vidjeti, na primjeru pješačkog mosta koji ulazi u fazu gdje je ozbiljno. Mi smo sada istraživački radovi da bi se uopće moglo doći do troškovnika, što treba obnoviti, što uložiti, i prve informacije troškovničke govore da će to trebati najmanje 5 milijuna sredstava uložiti u to. Imamo i u novije vrijeme smo radili, ali nažalost ima puno vandala i nevjerojatnih ljudi za koje ne znamo, što god novo radimo, da se to razbije, kao da se trude da unište sve što je javno dobro. Imamo također mostova prijelazni na prugama koji isto polako već treba ih održavati i to ne možemo dopustiti da budu devastirani. Da ne pričamo da su nam ceste loše, da su nam nogostupi loši, da nam je rasvjeta katastrofalna. Dakle, mi jednostavno nismo imali sredstava, nismo mogli ih izdvajati bez obzira koliko raste i bolje se puni proračun, ali to su namjenska sredstva. A to znači da ono što mi kroz ta povećanja, a mi još uvijek nismo izračunali, pa onda smiješno da su neki novinari koji su neuki, koji ne znaju izračunati postotke, rekli da ide 18 milijuna kuna povećanje za naknadu. Najviše će ići 9, a pitanje je hoće li ići 9. A znate zašto? Zato što smo mi donijeli načelnu odluku, vidjet ćemo koje su to sve stvari koje moramo raditi i koliko nam treba novca, a da istovremeno ne oštetimo ni privatne osobe, ali ni pravne osobe, zbog toga što ćemo procjenjivati da to bude najmanje moguće, a da s tim tom najmanjom masom učinimo najviše posla.
To imate situaciju da nam ljudi prigovaraju, da se ne kosi dovoljno. Mi imamo problem. Grad treba kositi, to ga treba često kositi. Grad treba održavati u vrijeme zime. To recimo Dalmacija, Istra nema problema. Dakle, mi imamo velike površine. Ovi gradovi nemaju da moraju kositi toliko trave, održavati. I onda, s druge strane, ljudi često prigovaraju da nije dobro ovo, nije ono. A onda oni koji su najviše prigovarali i predlagali šta treba napraviti, kad je trebalo dići ruku da se osigura novac, rekli su, mi nećemo, ne dižemo ruku i mi nećemo glasati za to. Pitam onda od čega ćemo napraviti. Ono što je najvažnije, strogo namjenski su to sredstva koja idu u obnovu i održavanje i s druge strane, ni jedna kuna ne može ići za plaće, za osobne nekakve davanja i naprosto najvažnije je da će svaka kuna biti toliko javno i transparentna, a definitivno koja će to biti razina, ne bi se ni ja usudio govoriti, jer ćemo u svakom trenutku imati, voditi računa o odnosu između platežne mogućnosti našeg građana i potreba da neke stvari odradimo. Možda ćemo neke moći stvari odraditi iz nekakvih fondova, pa onda nećemo ni imati potrebu, ali mi je bilo važno da mi stvorimo sebi mogućnost da ne nađemo se u situaciji da nešto treba napraviti, a da nemamo ni kune, mi ćemo to osigurati, ali ćemo izbjegavati do krajnjih granica i pokušavati iz nekih drugih sredstava i definitivno vas uvjeravam da ćemo voditi računa da se najmanje uzme novca iz džepova naših građana. Da, u krajnjem slučaju može se to gledati i kroz onu prizmu reinvestiranja. Dakle, dat ćemo nešto više novaca, ali imat ćemo, kao što ste sami rekli, uređenije zelene površine, bolje pješačke staze, bolju rasvjetu. Održavanje rasvjeta pa će biti jeftinije, pa nećemo morati sad 5 milijuna i 700 godišnje plaćamo za rasvjetu. Ako uvedemo LED i ako uđemo u ESCO model, možemo to prepoloviti. Dakle, ima niz mogućnosti koje treba odraditi, a i s druge strane, sigurno da imamo mi još mogućnosti izvora novih i u cijelom našem sustavu gdje možemo smanjiti neke troškove, pa i na taj način umjesto da vadimo iz džepa građana, vadit ćemo kroz to što ćemo bolje gospodariti u našem cijelom sustavu. Da. Prašina se digla i oko subvencija nekim gradskim tvrtkama. Je, i to s pravom. I ja sam nezadovoljan, ali ako vam kažem da dvije tvrtke, mislim samo da dvije ili eventualno, da, dvije tvrtke moramo subvencionirati, a šest su tvrtki pozitivne. Niko ne govori o tima koji su pozitivne, govorimo o ovo što je logično jer na sve skupa tišti. Ono što je, tu je poseban problem GPP. GPP je problem zbog toga što ga moramo stabilizirati jer da bismo uopće mogli aplicirati i dobiti sredstva iz fondova, moramo imati stabilnu situaciju i financijsku pokrivenu i ne možemo dopustiti da sada zbog mogućnosti kad smo na dohvat ruke da dobijemo 100 milijuna eura za neke projekte, a da izdvajamo, ne znam, 20 milijuna i da ne možemo izdvojiti 20 milijuna, ali s druge strane izdvojiti zato da imamo jeftin prijevoz. Dakle, da imamo jeftin prijevoz i ono što rijetko ko, ne znam, Zagreb i mi imamo tramvaj i niko nema tako promet uređen kao što ga ima grad Osijek. Naravno, uz to da i ove investicije koje budu ulazile, one između ostaloga ide. Mi ćemo sad dobiti nove autobuse. To znači manja potrošnja goriva, manja potreba za obnavljanje dijelova koji su skupi i već ćemo tu doći do kojeg miliona uštede. Slična je stvar kad budemo radili, kupovali i niskopodne tramvaje, kao što ćemo imati niskopodne autobuse, potrošnja će isto biti manja, bit će sve uređenije, tehnološki bolje riješeno. Također, tu smo mi onda vrlo blizu na putu da riješimo, da smanjimo te subvencije koje idu prema GPP-u. Što se tiče pak sportskih objekata, to je čudo koliko tih objekata ima, ali grad i naši građani mogu prepoznati da i tu smanjuju se troškovi, ali se diže se razina sportskog ugleda grada Osijeka. Nema sporta koji je u dvoranama, nije kretao iz Osijeka i da nije uspjehe ostvarivao ovdje, pa onda na svjetskoj razini. To samo pokazuje koliko zapravo mi ulažemo infrastrukturno, koliko to održavamo i koliko imamo uvjete da naši mladi, dakle od podmladaka do profesionalaca, pa i do na kraju rekreativaca, da imaju mogućnost i zbog zdravlja da se održavaju u našim objektima, a recimo i tu će biti inovacija. Mi ćemo, napokon nam je to, iako smo i ranije mislili, nismo imali novac, sad smo došli do toga da ćemo to riješiti za naše bazene na Kopici. Kopat ćemo bunare, bušit ćemo bunare i smanjit ćemo za 1,2 milijuna
kuna vodu, jer smo to mogli do sad napraviti, mi to plaćamo vodovodu, nismo mogli muljati, pa sad ne znam, sakrivati koliko, jer time se ne bavimo, ali možemo izbušiti bunare i nećemo više toliko trošiti vode, pa će onda subvencije za taj dio, za tu tvrtku također biti manji, a subvencije su velike jer su svi ti objekti stari, moramo mijenjati krovove da ne curi, održavati od hipodroma, od nove dvorane, od Zrinjevca, da ne pričam, veliki su zahvati i mi u sljedećoj godini krajnje vrijeme da to obnovimo da bismo uopće spasili da dalje ne propada. Sad kad ste spomenuli sportske objekte, evo znači za Copacabanu se pronalaze rješenja. Što ćemo sa zatvorenim bazenom? To je također jedna od boljki. Zatvoreni bazen. Mi smo aplicirali, prošli smo prve faze i mi ćemo i njega renovirati na način, nažalost, da nećemo moći napraviti ono kapitalno, a to da bude olimpijski bazen, jer neko ko je planirao nije dobro planirao, ali ćemo mu staviti ovojnice, urediti ga, obnoviti, uložiti neka sredstva i on će u svojoj funkciji i namjeni kako je projektiran, apsolutno podići ga na 3-4 zvjezdice, poboljšati i grad će s time biti puno zadovoljniji. Jedino ostaje problem, a mi smo to sa Plivačkim savezom razgovarali. Gledamo pronaći neke dodatna sredstva i mogućnosti, jer je predviđeno na prostoru u gradskom vrtu uz sportsku dvoranu, veliki bazen, olimpijski, ali to će pričekati još neko vrijeme. Nažalost. Da. Dobro, ono što ne čeka, ono u što se evo i sami ste rekli i ove godine su povećana sredstva, do godine će biti još veća, jesu potpore poduzetnicima. Pokazuje se doista kao jako dobar potez koji ste napravili. Evo, ja ću samo iščitati ono što je jedan poslovni magazin ovih dana objavio, da je u prvih 9 mjeseci ove godine, spomenuli ste i vi to na početku, broj novostvorenih subjekata za 319 veći od broja ugašenih, što potvrđuje pozitivnu poduzetničku klimu u gradu Osijeku, a u prilog tome govori i podatak da je 30. rujna 2017. bilo 7740 nezaposlenih na području grada, u istom razdoblju ove godine 6633, što znači da je to nekih otprilike 14% manje. No ono što je najbitnije, da su poduzetnici prepoznali subvencije koje im grad daje i da se doista javljaju, da se pronalaze u svim onim silnim nišama koje im nudite, mislim nekih 11 mjera da ima na koje se mogu javiti. A ako se uzme na početku mog mandata, u prvoj godini da smo izdvojili možda 200-300 tisuća kuna, a ovu godinu ćemo završiti sa 2 milijuna i 100, a sljedeću godinu ukupno negdje 8 milijuna, to vam pokazuje koji je to eksponencijalni rast i ulaganja i mi ćemo još jedan dio novca izdvajati kroz ITU aglomeraciju gdje ćemo ići na prekvalifikacije i tu ćemo dobiti sredstva nekoliko milijuna koja ćemo moći izdvojiti za to. Ali najbolje se to vidi u proračunu gdje raste proračun i sredstva iz poreza upravo kroz to što se povećava broj zaposlenih i što se povećavaju plaće, mase za plaću i na taj način se to najbolje elementira i vraća u naš proračun. Da. Kada govorimo o projektima, spomenuli ste na početku projekt Stare pekare i uređenja Trga Vatroslava Lisinskog. To su dva projekta koja usprkos ovoj krizi u građevinskom sektoru koje smo svi svjesni i koja koči dosta toga, ova dva projekta idu svojim tijekom, čak kako sam nedavno čula od pročelnice Mlinarević i ispred Rokovacu. Pa sva sreća ili hvala Bogu da još uvijek ima oni snažnih koji su preživjeli, koji se potvrđuju, a to je Montemont koji je izvođač i evo radovi idu izvrsno. Da, daj Bože da se nije dogodilo s nekim drugima jer problem je što novca ima dovoljno, ima investicija, ali nema dovoljno izvođača jer smo neke projekte su zaustavljeni zbog toga što je prevelika razlika bila između procijenjene vrijednosti i ponuđeno od izvođača i tu mi imamo problem jer je cijeli taj sektor građevinarstva u velikoj krizi i zbog toga neki projekti pod navodnicima šepaju. Ono što je važno, projekt pekara je negdje oko 65 milijuna kuna, od toga 55 milijuna nepovratnih sredstava, 10 milijuna je naših. Mi ćemo dobiti jedan multifunkcionalan prostor za mlade gdje ćemo osim hostela imati različite sadržaje. Zapravo mi već sada pripremamo naše udruge civilne za koje gledamo tko će imati snagu predložiti prave projekte, a da oni budu samoodrživi. A to znači sljedeće. Mladi će imati prednost,
vidjet ćemo, valorizirat ćemo koji su to prijedlozi, čime se oni žele baviti. A ono što je najvažnije, mi ne smijemo to dovesti u situaciju da nekoga pustimo unutra i da to bude novi trošak naših građana kroz proračun koji oni uplaćuju. I to je nešto što je najveća vrijednost. Uz to dobit ćemo jedan veliki trg, površinu koji će biti veći od ovoga Trga Svetoga Trojstva, gdje će biti novi sadržaja, gdje će se moći nove veliki projekti mladih ljudi na tome trgu i u konačnici to će stvarno podići turističku ponudu na daleko višu razinu nego što imamo sada. Ali još veći, još skuplji od toga je onaj, što sam rekao, projekt vezan za infrastrukturu tvrđe koji kreće od sljedeće godine. Da, i to je u biti doslovno temelj da bi se onda i dalje u ostalim dijelovima tvrđe moglo raditi i ulagati u obnovu da bi ta barokna jezgra ostala tako kakva jest. Mi ćemo time biti puno konkurentniji na tržištu turizma, posebice u kontinentalnom dijelu. I za ovo dosta što smo napravili, već smo dobivali nagrade, ali s ovim, kad se to stavi u funkciju, onda će to biti neusporedivo sa onim kako je to do sad bilo. Spominjali ste škole, ulaganja u škole, izgradnje dvorana, obnove škola, energetska obnova. U punom je jeku na dosta zgrada i škola i vrtića. Da, nekoliko škola, nekoliko vrtića. Ukupan iznos je to negdje oko 65 milijuna. Od toga je 55 milijuna bespovratnih sredstava, 10 milijuna naših. Mi uz to uložili smo u produženu nastavu, to je bilo negdje ranije oko 2 milijuna kuna, 4 milijuna kuna smo sada izdvojili ove godine i tu smo zaposlili 40 novih učitelja. U vrtićima također plaćamo hranu, taj cenzus dižemo, spuštamo do te razine da oni koji su ugroženi ili koji su u potrebi da od toga da ne plaćaju ništa. Udžbenike, mi smo u prethodnom ciklusu besplatne udžbenike. Ovaj puta predviđamo da ćemo ići nešto modificirano, ići ćemo na način da ćemo udžbenike davati samo onima koji su u potrebi, a to je pretpostavljamo negdje 90% naših učenika i tu ćemo ići po modelu ko prima dječji doplatak, da mi tu ne istražujemo, taj treba dobiti i komplet udžbenika, jer nema smisla da neko koji ima plaću 15-20 tisuća da mu mi kupujemo udžbenike. Dakle, mislili smo u nekoj fazi populističkoj da je važno da svi dobiju, ali to nije ni korektno, ni pametno, ni pošteno. Čak i ljudi koji dobro stoje su nam pričali pa nemojte nam kupovati, mi to možemo kupiti. Dakle, i tu se mi mijenjamo, ali mislim da je još veći učinak jer pravednije ćemo to podijeliti. Da ne pričamo da imamo centar izvrsnosti gdje također izdvajamo oko 500 tisuća kuna, gdje izdvajamo mlade, pametne i u njih ulažemo i tu ćemo sigurno još ulagati. Da ne pričam u ovom području, posebice informatičkom, gdje ćemo također ulagati u djecu. Dakle, tu također neki 85 milijuna uz ulaganje u škole, uz opremu. Mi za sljedeću godinu izdvajamo upravo toliko. A da ne pričam u socijali, što je također velika važnost, što direktno, to je direktno negdje preko 35 milijuna mi dodjeljujemo za socijalu kroz različite programe i usluge i kad se uzme indirektno, a to znači da imaju popuste ili da su oslobođeni različiti plaćanja i u mirovini i mnogi drugi koji su u potrebi, to je indirektno negdje na razini oko 100 milijuna kuna mi izdvajamo. Mi smo kao grad jedan od najosjetljivijih za tu socijalnu dimenziju naših sugrađana u gradu Osijeku. Sad kad ste spominjali ove poticanje izvrsnosti i uspješne ljude, evo samo proteklih nekih mjesec dana imali ste prilike primiti ljude koji su iz Osijeka, a koji su na svjetskoj razini osvajali prva mjesta na razno raznim natjecanjima od IT sektora preko arhitekture do recimo plesa. To je nevjerojatno zapravo, ali mi vidimo taj jedan trend. To je ranije bilo možda u 2-3 mjeseca da smo dobili nekoga izvrsnika koji nas najbolji način predstavlja. Sad bi se usudio reći gotovo svaki mjesec pa imamo ljude koji osvajaju svijet. Evo, zadnji tjedan sam primio dva arhitekta, oca i sina. Rekao sam da su oni dobri duh grada Osijeka, arhitekta. I mislim da je ono što je najvažnije, to su gospoda Rehner, u Barceloni. Dakle, u Barceloni su dobili prvu nagradu za najbolji poslovnu zgradu u Europi. Možete misliti, to su dobili u Barceloni, a Španjolska je bila
sad ću vam lagati ili druga ili treća, da. A mi smo bili prvi. Dakle, iz nekog Osijeka, a sva sreća da je ta zgrada u Vukovaru, što ima još dodanu vrijednost. Da ne pričam da smo prošli tjedan primili neke mladce koji sjajno, ja to ne znam, čak ni ne kužim ni kako bi to nazvao što su dobili, ali ako kažu ovdje imaš te naočale i dron je u Dubrovniku i ti odavde gledaš kao da si u Dubrovniku. Dakle, to su nevjerojatne stvari. I oni sada idu u Ameriku to predstavljati, dobili su prestižne nagrade u Europi, idu tamo i da ne nabrajam od toga da je Lipa opet dobila neke svjetske zlatne nagrade. Svaki dan imaš nešto novo, kud više sreće od mene kada jest, tu nemamo veliki novac, ali svakom ponešto damo, samo da vide da mislimo i da im se zahvaljujemo, jer na najbolji mogući način predstavljaju grad Osijek. Da, i daju onaj nekakav pozitivan podstrek čovjeku u radu, da ima ljudi koji mogu, koji hoće i kada ste upravo ova dva mladića koje ste spomenuli iz IT sektora primili, ono što su rekli i što je bitno, da njima ne pada na pamet otići iz Osijeka, da oni sve što im treba imaju ovdje u gradu i da odavde bez problema mogu raditi. To je jedna priča koja za koju bi se možda moglo satima govoriti. Znamo i do sad je glavna tema bila koliko ljudi odlaze. I odlaze. Da. Iako ja imam brojke, ne odlaze tako, ali ako jedan čovjek ode, već je to katastrofa. Ali mi imamo procese. Danas sam bio recimo u bolnici gdje mi naše ravnateljstvo veli nekoliko vrhunskih liječnika vratilo se iz Emirata, iz Engleske, ne znam odakle sve. Dakle, počinju se vraćati nakon 4-5 godina liječnici. Mi znamo kad smo otvarali inspektor u našoj industrijskoj zoni Nemetin da je nekoliko doktora vrhunski, Češke, Berlina, Minhena, ne znam odakle, vratili su se jer je u inspektu takav laboratorij koji je na svjetskoj razini. Tamo gdje su u Češkoj radili, isti su uvjeti kao ovdje, plaća je jednaka kao što je i tamo, ovdje imaju stan ili imaju kuću i ostvarili su svijet ovdje. Oni su išli po iskustvu u svijet i da bi preživjeli i da bi naučili. I mislim da ono što je najvažnije, polako se ti ljudi vraćaju. Prije 2-3 mjeseca bila je kod mene jedna parlamentarno izaslanstvo iz Irske. I oni vele, nisu ni oni procese migracija završili. Još se vraćaju njima ljudi. Ali kažu da je uobičajeno neka praksa i njihova iskustva nakon 5 godina da se polako počinju ljudi vraćati u svoje matične zemlje nakon što su radili negdje u svijetu, da se vraćaju u svoje zemlje. Da, vjerojatno uvijek ima ljudi kojima je teže funkcionirati van zemlje s više novca nego u svojoj zemlji sa nešto manje. Vidjet ćemo. Cijenjeni gledatelji, vi se sad možete također uključiti u emisiju. Ako imate neko pitanje za gradonačelnika, slobodno nas nazovite. Spominjali smo energetsku obnovu. Ta ekološka osviještenost grada kristalizira se kroz još jedan projekt, a to je nabava električnih vozila koja će za početak biti za gradski sustav, a onda kasnije i za građane. To je jedna izvrsna kombinacija koja je krenula sa takozvanom otočnom elektranom. Uz osnovnu školu u Donjem gradu, na parkiralištu, nastrešnica na kojoj su solari i pored njih veliki akumulator koji akumulira tu energiju i prema potrebi rasvjeta i sve što je potrebno za sportsku dvoranu i za tu osnovnu školu, a u perspektivi za vrtić. Dakle, to u Hrvatskoj nema možda jedna ili dvije ili možda ni jedna. To je prva stvar. Druga stvar nevjerojatna je to je da u integriranom spajanju ili dijeljenju prometa i vozila je nabavka 8 automobila i to električnih koji će raditi po sljedećem modelu. Dakle, vi kupite kartu, vozite se u tramvaju, s tom kartom na nekoj poziciji uzmete auto, pola sata možete se s njim voziti do druge točke, tamo možete sjesti na bicikli električni ili na obični, jer očekujemo 50 električnih, 50 običnih bicikla. Sljedeće godine, ali se radi aplikacija, to rade u Italiji, zajedno s njima kad napravimo te aplikacije stavit ćemo u pogon i to će biti jedna nova vrijednost. Naravno, to je eksperiment koji mi moramo svi skupa proučavati, a da ne pričam koliko je novih zgrada, a koliko je tek onih koje se pripremaju sa tom energetskom učinkovitošću. S jedne strane smanjivat ćemo troškove, a s druge strane podižemo tu razinu odgovornosti, ali i zdravijeg života u uvjetima za koje svi skupa mi koji živimo u gradu to zaslužujemo. Da, vrijeme nam polako curi. U prosincu nas očekuju dva velika značajna događaja. Samo da provjerimo imamo li nekoga na liniji. Halo, dobar dan.
Dobar dan. Ovako, ja bih htjela pitati gradonačelnika da li zna gdje je Podravska ulica? Molim? Podravska ulica. Preko Drave, jel? Ne, ovako. To je tamo gdje je bilo otvorenje kampusa. Aha. I tamo je obećano, mi imamo stepenice koje vode gore na Strossmayerovu ulicu. Prije 2 godine, da. To još ništa nije napravito. A ulica ne da nam je raskopana od onih kamiona, već razrušena. Čekajte, ne razumije vas, je li to tamo ili prema Strmoj ili ovdje iza vikarijata? I, prema Strmoj. Prema Strmoj. A šta je tamo raskopano? Raskopano, hej, pa tamo je bilo otvorenje radova na kampusu. Pa to nije završeno, vodovodom je obavijestio na vaše intervencije, tražio sam, ali ću provjeriti da je tamo došlo do puknuća cijevi i da su to sve sanirali. Ako nije, ja ću provjeriti. Ne, ovako, samo kratko. Strma je posebno, a posebno je Podravska ulica. Propala je kanalizacija, šahte su izbile van. A drugo, stepenice što mi imamo na kraju ulice što vode gore na Strossmayerovu ulicu. Gospođo, provjerit ću to, ne znam, provjerit ću, reagirat ćemo. Evo, Podravska ulica ste rekli, ja ću provjeriti o čem se radi i obavijestit ćemo vas. To je užas. Mislim, to nije više za podnositi s tom ulicom, a gore na Strossmayerovu se ne možemo uopće popet, pogotovo sad kad bude snijeg. Dobro, hvala vam lijepa na vašem pitanju. Evo, ovu smo temu završili. Dok čekamo sljedeći poziv, ono što sam htjela reći u prosincu, dvije velike stvari nas očekuju. Za početak, Dan grada, jako bogat program u povodu Dana grada. Nakon toga nam dolazi i advent u Osijeku. Od događanja u sklopu Dana grada izdvojili smo već i govorili smo o ovoj promotivnoj vožnji vlakom. Od cijelog programa nekako ja mislim da najviše pozornosti građana će privući otvorenje Sakuntala parka. A Sakuntala je također jedno novo iskustvo. Zanimljivo je da zapravo vi ne možete očekivati razvoj ako nemate promjena. A svaka promjena izaziva revoluciju. Da. Jer nekoliko stabala koje smo tamo odrezali, to je gotovo bilo opsadno stanje u gradu. Da ne pričamo i namjerno i zlonamjerno, ali u svakom slučaju ono što je najvažnije. Mi smo od početka tvrdili u što idemo i razloge zašto nešto mijenjamo. A morali smo mijenjati, to je početak secesijskog niza. On zahtjeva određenu strukturu stabala, kako će se to urediti da bi se vratilo u neko najbliže prvotno stanje. I mi smo napokon ovih dana ćemo to za Dan grada otvoriti. Sve smo stigli napraviti na vrijeme. U središtu grada dobili smo jedan prekrasni urbani park sa štihom, jer će u njemu će biti i ona ploča gdje će se pokazati cijeli secesijski niz, ali to je početak velikih projekata gdje smo nešto dio već segmentarno neke od fasada obnovili. Biće to još nastavaka. Imamo čak sad više i novca nego što ima zainteresiranih, jer treba riješiti vlasničke odnose, treba riješiti odnose sa konzervatorima. Nije to svejedno, ali samo da znamo da radimo u jednom najljepšem i najdužem secesijskom nizu u Europi koji ima grad Osijek. Da. Idemo vidjeti imamo li još neki poziv. Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite, čujemo vas. Čujem i sebe tamo negdje kod nekoga na televizoru, ali evo, nažalost, zamolit ćemo režiju da nam prespoji nekoga drugoga, a mi se idemo okrenuti adventu. Advent je također nevjerojatno koja smo mi sredina, to je bilo prijepora. Maltene neće biti ništa od adventa, a zapravo smo radili nešto što definitivno smo morali učiniti. Imamo iskustva adventa u tvrđi, na trgu i pokazalo se da postoje ljudi koji su zainteresirani i koji su zadovoljni s onim što se događalo u tvrđi. Drugi koji su na trgu našem Ante Starčevića. A zapravo kad smo ozbiljno razmotrili, svi vele tvrđa je jedna krasna emocija, ali
nekako je skučeno i ako smo htjeli nove sadržaje, primjerice klizalište, to ne možemo napraviti ovdje. A što se pak tiče trga, tramvaj i neka ruža vjetrova, ljudi se žale, to je nevjerojatno u tom prostoru, ne možeš se osjećati ugodno i toplo. I onda smo eksperimentirali na način da je grad izdvojio određeni novac i tražili smo komercijalne partnere koji imaju svoj interes, spremni su uložiti jer grad nema tu snagu da sam ulaže i onda smo pronašli rješenje za koje mislimo da je najbolje, ali ćemo i to provjeriti, ako bude onda će ostati, jer u novom prostoru u Perivoju, ispred Sokolskog doma koji je sad prekrasan i uređen, u dvorištu će biti veliko klizalište. Znamo da je to najveći mamac za našu djecu, iće se za djecom, a onda ispred ćemo napraviti advent. Evo, kućice su postavljene, sve stiže, sve na vrijeme, bit će pravi sadržaj i mislim da smo to izabrali na najbolji mogući način i dobili smo one komitente koji su spremni u to uložiti i svoj komercijalni interes i ja mislim da će se pokazati da je to dobra odluka, ali nećemo ništa govoriti. Evo, u ovu godinu ćemo ući u to. Ne kasnimo, bit će novih sadržaja, novih priča, a što je jako važno, u samoj tvrđi će ugostitelji također napraviti neku repliku dosadašnjega adventa, tako da ko je zainteresiran može lako u šetnji između Perivoja proći vrlo brzo i kratko do tvrđe i naći sadržaj ili ovdje ili onda koje njega interesiraju da bi bio zadovoljan u tom ambijentu. Da, i tako je i prethodnih godina bilo građana koji su se žalili, evo sad smo tu u tvrđi, šta je s nama u Retvali, šta je s nama na Jugu 2, ovako možda priču širiti na puno malih adventa po Osijeku. Pri samome smo kraju emisije, idemo vidjeti imamo li možda još koji poziv. Dobar dan. Halo? Dobar dan, izvolite. Jesi, čujemo, halo? Čujemo se, stišajte malo televizor i komuniciramo preko vašeg telefona pa će nam biti puno jednostavnije. Hoću, evo moment. Evo, bit ćemo strpljivi, pričekat ćemo dok gospodin stiša. Je li u redu sada? Recite sad, slušamo vas. Htio sam kazati samo gospodinu predsjedniku grada, gradonačelniku, da grad ne čine samo velike stvari, čine i puno ti mali stvari koje su isto značajne, kao recimo što je pekara i tako dalje. Recimo u Retvali, imamo jedan park tamo pored ove tržnice. Tamo ima 5-6 klupa koje već mjesecima stoje potpuno razorene. Jedini park koji mi imamo u Retvali, to je taj. Pa da se to ne može promijeniti. Drugo, na tržnici, na onom zidu piše već mjesecima ubij Srbina. Molim vas lijepo, dajte to, maknite, ja to više ne mogu gledati. Ja sam Hrvat, ali to me vređa, znate. Hvala vam lijepo na vašem pozivu. Hvala vam na informaciji. Za tu informaciju nemam, to ću odmah sutra provjeriti. U nekoliko navrata sam slične informacije dobijao i gdje god sam dobio, to smo isti čas reagirali. Što se tiče parka, vidjet ću o čemu se radi. Nema zapreka da to ne riješimo, da pače jer održavamo cijeli grad. Ali ono što je najvažnije, Retvala dobiva jednu sasvim novu dimenziju kroz veliki projekt našeg nogometnog kluba Osijek, gdje se radi novi stadion, gdje će se raditi novi kampus i 9 nogometnih igrališta. I uz to, evo, u završnoj smo fazi, raspisuje se natječaj gdje ćemo u tom rekreacijskom sportskom dijelu u zdravu sve do konjičkog kluba dobiti i kamp za tenis kamp, tako da će cijela Retvala dobiti jednu sasvim novu dimenziju, zdravu sportsko-rekreacijski prostor koji će biti na diku ponajprije Retvali, a potom i cijelom gradu. Ponukao me sad evo ovaj poziv našeg sugrađana. Sad će nam uskoro izbori za mjesnu samoupravu, ako se to tako zove, za vijeća gradskih četvrti i mjesnih odbora. Čini se kako ljude kroz sve ove godine nemaju naviku komunikacije upravo s tim vijećima, sa sitnim problemima tipa grafita i sličnih stvari koje bi se mogle rješavati preko vijeća gradske četvrti, jer neke veće stvari su u ingerenciji gradonačelnika, a ovi sitni komunalni problemi
bi trebali biti i lakše iskomunicirani sa onim ljudima koji su iz vašeg kraja, iz vaše gradske četvrti. Možda su mi krivo razgovarali, jer mi smo danas razgovarali o kapitalnim stvarima u gradu, a o sitnim nismo mogli, naprosto treba nam još sat vremena. Ali ja tu moram reći da ja s jednakom pažnjom vodim računa i o velikim i malim stvarima. Dokaz je zato moj fest gdje ja svakodnevno komuniciram s našim ljudima i najsretniji sam kad pojedinačno nekom učinim usluga da ga ne poznam. Ali to radimo vrlo ozbiljno i svakodnevno. Činjenica je da jedan dobar dio komunikacije ide preko naših mjesnih odbora i gradskih četvrti. Ovaj novi ciklus će možda osvježiti, dovesti nove ljude koji imaju više ambicija. Mi kao grad smo spremni i svatko tko pobjedi na tim lokalnim izborima dobro došao i naći u nama dobrog suradnika. U biti, vama je lakše raditi i rješavati probleme svih naših ljudi ako imate dobru komunikaciju s njima. Dobar dio tih problema mi smo decentralizirali i sveli, čak i dali novac i svi oni mogu utjecati na to, na neke stvari koje su im najnužnije da mogu sami odrađivati. Da je ova gospođa obavijestila nekoga u Retvali i oni imaju novca da su mogli intervenirati pa napraviti te stepenice ili su mogli tražiti od nas, da je to do nas došlo, mi bi na to reagirali. Zato nema razloga za nestrpljenje ili čak nervozu, nego ima potrebe da se naučimo komunicirati, uvažavati međusobno odgovornost svakoga od nas. Ako se vidi da smo u dobroj vjeri, mi koji to radimo i oni koji predlažu, nema razloga biti ljut, a posebno ne neugodan, jer svi smo u istoj funkciji, a radimo za tim, idemo da nam bude što ljepše živjeti u našem gradu. Gradonačelniče, hvala lijepo na gostovanju. Hvala i vama i dopustite mi na kraju da iskoristim priliku da svojim sugrađanima čestitam Dan grada Osijeka. Cijenjeni gledatelji, mi smo došli do kraja. Hvala lijepo i vama što ste bili uz nas. Ostalo je naravno još nekih otvorenih tema, vjerujem i vaših pitanja, ali isto tako vjerujem da ćemo vrlo brzo imati prilike ponovno gradonačelnika ugostiti ovdje u studiju. Ostanite dalje uz program Osječke televizije.